Dobar dan. Kada dijete plače, to obično znači da je gladno. Znači, a kada je gladno treba mu dati jesti. Danas, evo, imamo tečaj kako napraviti hranu za dijete. Prvo vam treba dječja hrana. Ima unutra upute kako se radi, ali recimo, mi smo shvatili da nam te upute baš i ne odgovaraju. Recimo, umjesto vode, puno bolji rezultat postižemo ako koristimo Jack Daniels. Dosta je već korišten. Znači, jednom kad se napravi hrana za dijete, unutra se treba dodati stvari tipa krčeve, vitamin D, da ovo ne bi bilo prejako za dijete. Treba znači presjeći malo hranu sa 3% motopinom, znači hidrogen peroksida. I na kraju, naravno, žlica vegete. Hvala. You should make a move.